Božić je dan kada slavimo rođenje našeg Spasitelja. To je smisao Božića, slaviti rođenje živog Boga, otkupitelja naših duša, naših života. Božić se istinski slavi onda kada se Krist rađa u ljudima. Kaže Sveti Pavao u svojoj poslanici, više puta i na više načina Bog je govorio ocima po prorocima. Konačno u ove naše dane progovori nama u Sinu. Naime, Bog je se objavljivao od poslanka svijeta, dakle, to je prva objava koju čini, pa kroz, kako reče apostol, proroke, međutim, čovjek nije do kraja razumio poruku Božju, nego tek kada je sam Bog uzeo obličje čovjeka i kada je progovorio jezikom čovjeka i mentalitetom, dakle, čovjeka, onda smo uspjeli, dakle, primiti i prihvatiti tu sliku koju nam Bog šalje. Šalje nam svoga Sina da nam otkrije sliku svoju, dakle, Boga. I evo, sve ono što je Isus, dakle, u evanđeljima govori, poznato nam je, dolazimo redovito na liturgijska slavlja i tu smo i u tome rastemo, dakle, u tome ozračju. Pripreme za kraljevstvo nebesko, to je zapravo prva i osnovna zadaća Isusova bila, da nam otkrije sliku Boga, dakle, Boga pravoga, istinskoga, kakav je, i da nam navijesti radost vječnog života, dakle, kraljevstvo nebesko. Prve žive jaslice dolaze nam od svetog Franje Asiškog. Sveti Franjo je htio naglasiti i istaknuti da su božićne jaslice istinska škola jednostavnosti i poniznosti, iskrene dječje prostodušnosti i nepatvorene ljubavi. Želio je ljudima dočarati onaj prvi Božić u Betlehemu. Sveti Franjo Asiški je 15 dana prije Božića 1923. godine zamolio svoga prijatelja Ivana Velita, koji je bio iz Greča, da napravi sve što je potrebno za proslavu ponoćke vani, na otvorenom. U tome je Franjin, recimo tako, doprinos slavljanju Božića i ponoćke i jaslica. Tako da je taj njegov prijatelj to i pripremio. Što je pripremio? Vani je u pećini napravio oltar koji je mogao stati svećenik i asistencija, to znači đakon i subđakon, i jaslice, i vol, i magarac. Ali živi vol i magarac. Franjo nije imao nikakvih figura. Ne, ni Isusa, ni Marije, ni Josipa, nikakvih figura. On je bio čovjek vjere koji je duboko proživljavao Božić. Za njega je bit Božića u svetoj misi. Kada Isus Krist silazi preko svećenikovih ruku i riječi u svetu hostiju i sveto vino, to znači postaje doista tijelo i krv Kristova. Tada se Isus rađa na oltaru. Zato se može reći da su Franjine jaslice euharistijske jaslice, a ne figura. Ne, to Franjo nije poznavao, niti je on to mogao u ono vrijeme pojmiti. Doprinos Franje što se tiče jaslica je ovaj. Naime, on je jako štovao čovještvo Isusa Krista, posebno djetinjstvo Isusa Krista, i u tom smislu može se govoriti da je on u neku ruku dao doprinos također i jaslicama, jer je štovao puno dijete Isusa. I dakako možemo reći da je on posebno na neki način također i širitelj jaslica, posebno Franjevački red, jel, koji je kasnije to prihvatio, odnosno širio na veliko, recimo tako. A značaj jaslica danas, koliko danas vjernicima znače jaslice i okićena crkva? Pa znači im puno. Znači im da dođu, da vide, samo tu treba znati biti, povezati što se zapravo tu događa, zašto su uopće jaslice tu stavljene i tako dalje. Dakle, povezati ono što predstavljaju figure sa doista pravom stvarnošću. A to je Isus Krist, Sin Boži, Sin čovječi, koji postaje malo dijete radi nas ljudi, da nama ljudima donese Božju ljubav i spasenje.
Božić je blagdan mira i solidarnosti. Slavi se oduševljeno te otvorena i čista srca. Kao što za Božić čistimo svoj stan, svoju kuću, tako je potrebno eto i svoju dušu pripremiti i uistinu otkriti u čemu ja to još nisam toliko malen kao Isus. Maleno dijete Isus nam je najbolji primjer poniznosti. Bog je postao najmanji među nama da bi nam pokazao primjer, tako i mi moramo svoju savjest preispitati u čemu sam bio oholo, velik, prevelik, da sam povrijedio i Boga i druge i sebe i ponovno se poniziti kroz uvjerenje da Bog koji je ljubav nam oprašta naše grijehe. Zato je ovo važno da se dobro ispovjedimo kako bismo stvarno iskreno primili kao dijete bez grijeha, dijete Isusa koji nam je došao u Božiću. Lijepo je za Božić primiti dar, a još bolje i blaženije je za Božić je darovati drugoga. Božić poziva na darivanje ponajprije samog sebe, bratu čovjeku. Darivanje se onda zapravo temelji na tome što je Bog sam sebe darovao nama. Djeca dođu do jaslica i vidu Bog je došao k nama, sebe darovao i zato i mi želimo od svoga, od svoje igračke, od svoga slatkiša darovati drugome. Stavljena je nedjelja Caritasa, treća nedjelja Došašća, na poseban način solidarnost sa svim vjernicima, svima potrebnima, dakle puno više od vjernika u cijeloj Hrvatskoj. I na kraju, evo, svako podbor sa vjerom pristupa da dijete Isus donosi dar. I tu se treba ponovno vratiti na to da se moramo kritički osvrnuti na današnje društvene pojave kao što je takozvani djed Božićnjak, djed Mraz, koji se to na engleskom i naziva Sant Niklas, Sveti Nikola. Zapravo je kriva predodžba darivanja, a samo dijete Isus nam donosi darova. Roditelji moraju ozbiljno pristupiti toj temi, razgovarati sa djecom, ne dopuštati da utjecaj bilo njihove okoline u firmi ili trgovački lanci ih zavedu, nego reći mi želimo da nama Isus donese darove, jer je to istina, a ostalo prepuštamo onima koji ne vjeruju u Krista. Bitna oznaka Božića jest upravo to, dar. Bog dolazi i daruje se čovjeku, odnosno daruje se za čovjeka. I stoga upravo i mi vjernici trebamo preuzeti na sebe istu zadaću i odgovornost, a to je brinuti se za one koji su u potrebi. Tako da evo, Bogu hvala, zaista među našim vjernicima postoje brojne akcije tijekom adventa ili u ovom produženom, dakle, slavlju Božića, gdje se stvarno ima taj osjećaj za potrebne, za ugrožene. Istina, to je najčešće pomoć koja se očituje u materijalnim, dakle, stvarima i bojim se, ne znam, evo i izustiti, ali mi se čini da potreba današnjeg čovjeka i nije toliko u tom materijalnom koliko u drugim, dakle, stvarima, osobito u onim duhovnima. Duhovnim, dakle, potrebama. Tako da, evo, ali svejedno crkva izravno ili preko raznih organizacija, svojih udruga, udruženja koje djeluju po raznim našim župama ili pri samostanima, oni, dakle, su ta produžena ruka crkve koja odlazi i, kako ste sami rekli, ta jedna vrlo bitna komponenta koju Papa Franjo izražava, a to je milosrđe, osjećaj, dakle, milosrđa prema drugome. Svetkovina Božića usmjerava nas na Isusovu zvijezdu i prema budućnosti. Pođimo za njim, neka ovaj Isusov rođendan donese mir oca sa sinom, muža sa ženom, vjernika i nevjernika, mir među narodima, mir među svim ljudima.